Bog, drage moje pikolice! Danas radimo jednu likovnu aktivnost. Radit ćemo cvjetne slike. Kao što možete vidjeti ovdje dolje, ja sam skupila nekakvo bilje i malo ga prosušila, a ovdje još imam i neke svježe tratinčice, pa ću i njih iskoristiti. Možete raditi te cvjetne slike od bilo kojeg cvijeća i bilja kojeg god pronađete oko svoje zgrade ili negdje gdje god u blizini. Za našu cvjetnu sliku ja sam iskoristila jedan malo tvrđi papir, ne treba biti posebno tvrd, i ovako sam iskoristila jednu špagicu da možemo objesiti našu sliku na zid, ili ako želite da ona stoji na vašem stolu, ovako se može samo napraviti jedan mali držač da stoji. Treba nam za našu aktivnost i kistić sa kojim ćemo nanositi drvo fiks i lijepiti cvijeće. Možete iskoristiti neko obično ljepilo koje imate u blizini ili nešto drugo čega se već sjetite. Evo, ja ću započeti sa svojom slikom. Možete napraviti puno takvih okvira pa zajedno sa djecom raditi ove cvjetne slike na razne načine. Što god vam padne na pamet možete napraviti. Ako nemate kist, možete jednostavno sa prstima nanositi drvo fiks ili ljepilo na karton, jer to se opere. Evo vidite kako sam ja počela. Zamislila sam da napravim ovako cijeli okvirić od tratinčica, pa onda unutra, ne znam, vidjet ćemo što ću unutra napraviti. Sad je proljeće i sad je jako dobro vrijeme za istraživati sve biljke i cvijeće koje nas okružuje. A ima jako puno njih koje su ljekovite. Ne znam jeste znali, ali i tratinčice su isto jako ljekovite. Mogu se piti u čaju. Ja sam vam ovih dana jako puno u šumi i istražujem sve bilje, pa sam snimila još jedan video u kojem berem biljčice i gdje vam objašnjavam koja je koja biljka. Pa ćete to isto dobiti.
Kao što vidite, sad je jedan traktor prošao, a možda i čujete oko mene vam ima jako puno traktora. Jer je vrijeme da se sve u polju sije, to jest da se polje ore, a onda će se sijati. Evo, još mi jedna trotinčica treba. Tako. I moj okvirić od trotinčica je gotov. Sada ću unutra nešto smisliti. Ova biljčica se osušila, izgleda kao polovica srca. Mogla bih nju iskoristiti nekako. Ja ću još sigurno dugo raditi ovaj svoj rad, a vjerojatno ću napraviti drugi, možda za moj radni stol, da mi stoji ovako lijepo moja cvjetna slika. A vi, draga djeco, kad napravite neku svoju lijepu cvjetnu sliku, možete nam slobodno poslati. Neki su već poslali svoje uratke što smo radili, a neki nisu, možda budu. Tako da mi ćemo se jako razveseliti ako nam to pošaljete. Svima vam šaljem velike puze. Nadam se da ste mi dobro i da uživate doma i da ste zdravi i veseli. Puza, bog!